Hrvatska je više pozornosti usmjerila na kažnjavanje nego na prevenciju korupcije. Ocjena Europske komisije koja predlaže Hrvatskoj da uspostavi kodeks ponašanja za sve dužnosnike, temeljito kontrolira izjave o imovinskom stanju, te osigura zaštitu zviždača koji prijavljuju korupciju. Transparency International Hrvatska zatražio je osnivanje registra političkih dužnosnika. Mi predlažemo da se osnuje jedinstveni registar političkih dužnosnika na svim razinama i to sa podacima koji bi obuhvaćali njihovu privatnu imovinu, zatim vlasnička i upravljačka prava. Na taj način bismo otklonili sumnju u eventualno zloupotrebe njihove dužnosti za vrijeme dok obnašaju dužnost na poziciji na kojoj se nalaze. Nesrazmjer između njihove imovine prije ulaska u politiku i nakon pokazao bi nam eventualne korupcijske probleme za tijekom mandata.